Znate li kojoj mjesnoj zajednici pripadate? Nemam pojma. Znam, mjesna zajednica Vida 1. Da li ste zadovoljni radom vaše mjesne zajednice? Pa i nisam, baš mislim da možemo bolje da radimo. A šta mislite, koliko mladi svojim angažmanom mogu doprinijeti radu lokalne zajednice? Dosta, situacija bi bila bolja, vjerovatno. Kako mladi općini centar provodi svoje slobodno vrijeme? U većini slučajeva prije škole i poslije škole provodi na kafama, a o aktivizmu i volonterizmu da ne priča. Mladi misle, ako volontiraš, jao, šta ti radiš za džaba, naš, što, zašto si budala, stvar nije to to. Koliko mladi mogu uticati i koliko mogu biti iskra promjene u naše društvu i lokalnim zajednicama? Mislim da doista mogu koliko se potrude, jer na mladima svijet ostaje, tako da mislim da možemo dosta toga uraditi. Pa ne znam baš da se naše mišljenje poštuje. Hvala mnogo na izdvojenom vremenu. Nema na čemu. Kako ste, gospodine, da li može par pitanja? Izvolite. Znate li kojoj mjesnoj zajednici pripadate? Mjesna zajednica Centar Gradačac. Mjesna zajednica Vida 1. Tu vam je predgrađe ovdje od Gradačca 2,5 km. Jeste li zadovoljni radom vaše zajednice? Pa uglavnom nisam. Nisam ni blizu zadovoljna. Ima problema gro po pitanju komunalca, po pitanju sizatog stambenog. Nikakvi problemi se ne rješaju već duže vreme. Mislite li da možete utjecati na odluke šta će se desiti i promijeniti u vašoj ulici? Građana nema u tim krajima, nigdje. Građani samo ispaštaju. Naravno da nije idealno, ali jedan pojedinac ne može ništa učiniti na ovo sve što se dešava. Pogotovo žene, znaš kako ti ono, žena kad se negdje pojavi, odmah je to ono, šta će žena tu? Na svaki sastanak želi. Nekako su ovi stariji još nisu, Bog zna, dobro isključili, a ovi mladi se baš ne uključuju. Očekujete li da će biti bolje u budućnosti? Izgubio sam nadu. Danas smo ovdje kako bi vidjeli šta mladi mogu da urade za mjesnu zajednicu, ali isto tako kako bi trebala da izgleda mjesna zajednica po mjeri mladi. Vidjet ćemo određena istraživanja. Na pitanje da li ste spremni volontirati u zamjenu za druge usluge, 24% stanovnika je odgovorilo, znači između 18 i 35 godina, da je spremno volontirati, ali u zamjenu za druge usluge. Vaš je cilj da i vi pitate, tražite, zahtijevate, učestvujete. Sada ću vam postaviti nekoliko pitanja. Da li ste u proteklih godinu dana kontaktirali vašu mjesnu zajednicu u vezi sa sljedećim pitanjem? Vaši odgovori, putevi 7%, ulična rasvjeta 0%, vodosnabdijevanje 29%, društveni, kulturni ili sportski događaj 43%. Sljedeće pitanje, koju uslugu, inicijativu ili projekat biste najviše cijenili da pokrene vaša mjesna zajednica? Možete početi sa glasanjem. Putna infrastruktura 20%, kanalizacija 0%. Nakon ovog predavanja definitivno sam odlučila postati aktivnija u pozitivnom doprinošenju svojoj lokalnoj zajednici, a ne svoje slobodno vrijeme koristiti besmisleno. Nakon ove prezentacije odlučio sam se više aktivirati u svojoj mjesnoj zajednici. Jedno od pitanja koje se postavlja jeste šta građani mogu da učine da poboljšaju rad u svoje mjesne zajednice. Svaki pojedinac u svojoj lokalnoj zajednici bi trebao da poznaje svoje predstavnike. Uspjeh mjesne zajednice u rješavanju vaših problema se bazira također i na vašim aktivnostima. Koju uslugu, inicijativu ili projekat biste najviše cijenili da pokrene vaša mjesna zajednica? Ovo su vaše odgovore. Putna infrastruktura 75%, kanalizacija 19%, odnosno djevanje 0%, rasvjeta 0% i organiziranje kulturnih i sportskih događaja 6%. Kroz ovu diskusiju smo vidjeli da je pojedinac u mjesnoj zajednici veoma bitan. Pojedinac treba da se aktivira u svojoj lokalnoj zajednici i da zajedno sa svojim predstavnicima nađe najbolje rješenje za određeni problem. Za kraj bih poručio da treba što više angažujete mlade kadrove, a stariji treba da im pomognu u tome i da im prenesu svoje iskustva i znanja.